Ja se još jednom zahvaljujem i članovima Domovinskog pokreta na organizaciji ovog okruglog stola, ali jednako tako i svim stručnjacima i sudionicima ovoga skupa na odvojenom vremenu i energiji, ali jednako tako i na predočenim podacima, istraživanjima, predviđanjima i svemu drugom što je bilo tema samog ovoga skupa. Skup je imao naziv Ustani i ostani za opstanak Hrvatske, zato što se nalazimo u kritičnim vremenima gdje zapravo znanstveni podaci o kojima smo mogli čuti iz različitih područja na upravo ovom okruglom stolu, koji je, sam okrugli stol je zapravo uvod i poziv i s jedne strane objašnjenje skupa kojeg organiziramo u Slavonskom Brodu pod istim nazivom Ustani i ostani, dakle 3. lipnja u 18 sati, gdje pozivam sve da nam se pridruže i da svojom nazočnošću i svojim stavovima iskažu protivljenje tihom odumiranju Hrvatske države i hrvatskog naroda. Apsolutno iz cjelokupnog okruglog stola tema koja je probijala, da ne kažem vrištala, je izumiranje hrvatskog naroda i nestanak zapravo svih hrvatskih građana. Podaci koji su zapravo govore o takvom intenzitetu samih procesa nestanka hrvatskog naroda da je to zastrašujuće i da se to zapravo ne da opravdati niti uljepšati bilo kakvim lijepim riječima ili tepanjima vlasti kroz medije putem dežurnih, uglavnom plaćenih od njihove strane dežurnih analitičara. Uz demografsku propast, odnosno demografski slom, jasno da sve druge sastavnice prate te negativne procese, a to je prije svega jedna izuzetno loša gospodarska klima koja kroz porezne namete, porezni sustav, ali zanemarivanje znanstvenog pristupa, zanemarivanje domaćih radnika, dakle Hrvata, građana Republike Hrvatske, na uštrb ljudi koji doseljavaju ovu državu, gdje nam se zapravo cijelo vrijeme pokušava objasniti kako je to normalno u Hrvatskoj, valjda da Hrvati trebaju odlaziti iz nje, a da u Hrvatsku trebaju dolaziti neki drugi ljudi, kako je normalno da u Hrvatskoj poslove trebaju raditi svi, izgleda, i da su ih pozvani raditi svi osim Hrvata, dok Hrvati valjda trebaju popunjavati radna mjesta i to uglavnom ona najnižeg ranga u državama, u najvećim državama članicama Europske unije. Dakle, ono što je svatko mogao zaključiti iz ovoga simpozija, s ovoga okruglog stola, da su to laži, da velike države Europske unije poput Njemačke, Francuske, Španjolske ni izbliza nemaju stopu iseljavanja ljudi kako ima Hrvatska i kakve ima periferija zapravo Europske unije. I stoga je ovaj skup i u Brodu i ovaj današnji okrugli stol isključivo sa tom temom, jer glavna premisa vjekovnih težnji hrvatskog naroda za stvaranjem države je bilo stvoriti državu na našem teritoriju koji će osigurati opstojnost hrvatskog naroda. Izborivši se za to nakon stoljeća turbulentnih razdoblja i vladavine uglavnom stranih sila na ovom području kojeg nazivamo Hrvatska, doživjeli smo trenutak da u svojoj državi zapravo nam se događa sve suprotno onim težnjama, a to je da doživljavamo egzodu svoga naroda i nestanak svoje države. Ima nas dovoljno mudrih, pametnih, ovdje su pred vama ljudi sa znanstvenim titulama dokazani na područjima svojeg rada, međutim, politike koje dominiraju u Hrvatskoj posljednjih 30 godina, nažalost, ne doživljavaju hrvatskog znanstvenika i hrvatsku znanost. Rezultati se ogledaju upravo u ovim poražavajućim brojkama. Hvala vam lijepo i ostajemo otvoreni za pitanje.